Poštovani gledatelji, dobar dan. Hrvatska televizija je u mnogim segmentima dobra televizija, ali sve ono čega smo svjedoci već neko dulje vrijeme baca sjenu na sve to dobro što vrijedni i stručni ljudi od kamermana i snimatelja, novinarki i novinara, do realizatora, montažera i svih kreativnih ljudi rade u ovoj kući. I zato neugodno mi je zbog uhićenja glavnog ravnatelja HRT-a. To je velika sramota za ovu kuću. Neugodno mi je jer radim u ustanovi koja tuži vlastite i novinare drugih medija zbog kritike. Neugodno mi je što se tom prigodom troši novac vas koji plaćate pristojbu da bi se vodilo sudske procese protiv neposlušnih novinara. Neugodno mi je što se ponekad u HTV-ovim emisijama prikazuje program povijesno-revizionističkog sadržaja. Neugodno mi je što su na HTV ukidane emisije javnog karaktera na štetu emisija koje smo radili u vlastitoj produkciji. Dobro, za to je dobrim dijelom odgovoran i zakonodavac. Neugodno mi je, kao novinaru, što je u proteklih 10 godina u programima HTV-a bilo intervjua s premijerima, predsjednicima, ministrima, koji su izgledali kao da te osobe razgovaraju same sa sobom u ogledalu. Neugodno mi je još zbog koje čega, ali duljiti neću. Ja nisam službeni predstavnik HRT-a, ali eto već 20 godina ulazim vam u domove posredstvom HRT-a i na neki način emisija Nedjeljom u 2 i ja zaštitni smo znaci ove kuće. I zbog svega toga, ja osobno, dakle u svoje ime, ispričavam se gledateljicama i gledateljima HTV-a, pogotovo vama koji redovito plaćate TV pristojbu od 80 kuna, što smo svjedoci sramote koja se ovoga tjedna dogodila HRT-u. Ispričavam se i srame i zbog svega ovoga što sam prethodno spomenuo, od tužbi protiv kolegica i kolega do potiskivanja javnih sadržaja iz programa. Ovo moja isprika nije usamljena. Na HRT-u ima puno ljudi koji razmišljaju slično, crvene se pri slučajnom susretu s nekim od gledatelja kada razgovaraju o ovim temama, ali nisu u prigodi kao ja, reći vam što misle, nemaju emisiju, a znam da bi od slova do slova potpisali ovo što sam rekao. Izražavam žaljenje zbog svega prije spomenutog i u njihovo ime. Danas je u emisiji Nedjeljom u 2 s nama ministrica kulture Nina Obuljen-Koržinek i ja vas lijepo pozdravljam na početku emisije. Dobar dan. A krenut ćemo s HRT-om kojem sam ja i posvetio uvodni komentar što se ponekad i događa u emisiji. Kako gledate na stanje u HRT-u nakon događaja koji je, eto, kako sam rekao, velika sramota za HRT, a to je uhićenje glavnog ravnatelja? Pa, od ovog vašeg monologa nisam znala da ćete krenuti s tim. Ja bih se složila i meni je neugodno. I mislim da se svatko treba stidjeti da osobu na tako visokoj funkciji koja je zadužena za ovako važnu ustanovu se uopće osumnjiči za ovakva djela. Naravno, poštujući presumpciju nevinosti, ne bih dalje o tome raspravljala. Ali zaista to baca sjenu na sve ono dobro i kvalitetno što se na HRT-u radi. Međutim, kad ste već krenuli s isprikom, mogli ste se onda i za koji vaš gaf isto tako ispričati. Vjerojatno ih je bilo. Dakle, ko radi taj griješi... Mora vas prekinuti. Ja vi se za svoje uvijek gafove, ispričate, jel? Ako smatram da sam u krivu ispričan. Onda dobro. Ona, i tako treba. Dakle, ko radi taj griješi, istina je, Hrvatska radiotelevizija je javni servis na kojem radi, o tome smo razgovarali malo i prije ove emisije, jako puno vrhunskih profesionalaca. Oni su, odnosno vaš program je slika Hrvatske radiotelevizije prema vani. Ja mislim, a to pokazuju i istraživanja, da je HRT u odnosu na druge javne radiotelevizijske servise još uvijek jako gledan, da mu se vjeruje. On pronalazi prostor za hrvatsku kreativnu produkciju i filmove i glazbu i sve druge javne sadržaje. Ja bih ipak, gledajući nekako cjelinu, Hrvatskoj radioteleviziji i njenim programima dala vrlo dobru ocjenu. Ali ovakve stvari kad se događaju, one nisu dobre. Možete li vi kao HDZ sa sebe skinuti odgovornost to što ste predložili i izabrali Kazimira Bačića za ravnatelja HRT-a? A kako je to pitanje? Kakav HDZ? Pa bira ga HDZ. To je otvoreno pitanje, a sad vi odgovorite kako hoćete. Pa mislim da to... Bira ga većina. Pa mislim, dobro, bira ga se u Saboru na temelju javnog poziva i na temelju kandidatura. Nisam sudjelovala u tom postupku jer ga bira Sabor, ali
ako ćemo već govoriti o vašem glavnom ravnatelju, to je osoba koja je 30 godina radila u ovoj kući, nije se iza nje se nisu vukli nikakvi repovi, dakle on je bio neki, sasvim objektivno ga se moglo promatrati kao jednog profesionalca koji će Hrvatskoj radioteleviziji raditi u korist Hrvatske radiotelevizije. Ja moram reći, prve godine mandata gospodina Bačića i njegovih suradnika zaista su obilježene jednim, u prvom redu, uvođenjem reda i u poslovanje, refinancirane su neke obveze. Dakle, Hrvatska radiotelevizija je napravila neke iskorake. Ja gledam u prvom redu onaj dio koji je u nadležnosti nas kad to pratimo, a to je pitanje poslovanja, ispunjavanja ugovornih obveza. Ali kad kažete napravili su iskorake u tome da su, kao što rekoh, tužili 30 novinara, zbog koje čega? Zbog koje čega? Nije li već to dovoljan razlog bio da inicirate njegovu smjenu? Kolegicu iz kuće, vi to dobro znate, Sanju Mikleušević-Pavlić, s 50.000 kuna su tužili zbog kritike, a ona je kritizirala, i ne samo ona, nego cijeli HND, kritizirala je postupke vodstva Hrvatske radiotelevizije sasvim argumentirano kao predstavnica HND-a. Dakle, 50.000 kuna protiv nje, 200.000 kuna protiv HND-a. Većinu ovako, ajmo prvo reći što se tiče tih tužbi. Samo ću dovršiti, a vi odgovorite što hoćete. To je zastrašivanje novinara, a vi na to niste odreagirali. Ne, to uopće nije točno. Dakle, malo odvrtite. Mi smo odmah rekli da to ne podržavamo. Na saborskom odboru državni tajnik koji je bio na toj raspravi jasno je rekao da je naš stav da se sa tim tužbama treba prekinuti. Pogledajte koliko god želite mojih izjava, svaki put smo Premijera se očitovali. Premijera Plenkovića kad su pitali, rekao je da nije upoznat sa time. Da nije dovoljno istražio što se događa na HTV-u. Ovako, dakle, uočavajući taj fenomen, to nije fenomen samo Hrvatske radiotelevizije, on je fenomen koji se u Hrvatskoj događa i u odnosu na druge medije, ali je i evropski fenomen, zbog čega je Evropska komisija formirala posebnu radnu skupinu u kojoj su i naše uvažene odvjetnice, gospođa Laburić i gospođa Jurić, koje se bave tim takozvanim slep tužbama. I mi smo na razini ministarstva isto tako formirali jednu radnu skupinu. Prošli tjedan smo obavili prvi sastanak u kojoj smo uključili i predstavnike pravosuđa i predstavnike sudbene vlasti i novinare i nakladnike. Ne radite li to presporo? Je li to već traje 3 ili 4 godine? Ne mislim da radimo presporo. Dakle, ono što je naglasak... Ali to je maltretiranje ljudi. A morate mi pustiti. I zastrašivanje. Ja vas puštam, ali to je maltretiranje novinara. A morate mi pustiti da odgovorim. Kao da vi neku vašu djelatnicu u vladi tužite za 50.000 kuna zato jer je nešto rekla protiv vas. To je toliko besmisleno da ste vi morali odmah reagirati. Zato jer ste i podržali, odnosno predložili to Kazimira Bačića. A by the way, sad ću dovršiti samo, nije on sam. Nije on to isisao iz prsta. Budite malo mirni. Dakle, vi ste mene pozvali da ja odgovaram na vaša pitanja. Pa idemo voditi takav razgovor. Dakle, nije ništa presporo. Dakle, mi radimo ono što ljudi možemo... Ljudi koji se moraju povlačiti pod sudovima, njima je presporo, vjerujte mi. A da ja postavim pitanje, da vi odgovorite barem ovaj dio oko HRT-a. To je digresija, evo, izvolite. Ali sad kad već me vučete za jezik, gospođa koju ste spomenuli, koja je sad predsjednica ogranka HND-a, ja sam bila predsjednica programskog vijeća, kad su se mnoge nedosljedne stvari događale na HRT-u, za koje je odgovorna bila osoba koju sad spominjete. Ne govorim sad o toj tužbi, koliko ja znam, sve su se tužbe povukle, ostale su 2 ili 3, ali zaista u to ne mogu ulaziti, niti smijem. Ali uvijek je važno, principijelno uvijek, u svakoj situaciji zastupati isti stav. I kad bi toga bilo više i na HRT-u, kad bi svi vaši, sve vaše kolege, svi koji ovdje jednako po istim principima nastupali i kad je jedna garnitura ona koja je odgovorna za HRT ili neka druga garnitura, po meni to uvijek moraju biti profesionalci, oni koji upravljaju, jer to je jedino što će pomoći da HRT ostane na razini na kojoj jest, odnosno da se u onim dijelovima gdje postoje problemi unaprijed. Ali nemojte, znate, ja sam nažalost tad bila u programskom vijeću i isto sam se tada zalagala
za neke postulate profesionalizma branila one novinare koji su bili napadani od strane uprave, ponekad nekritično, bez argumenata, smjenjivani, 40-ak ljudi, smjenjeno. Znate, tako da ono što na čemu svi moramo inzistirati, bez obzira, vi možete imati svoje preferencije političke, ovdje se govori o tužbama. Da, ali dakle, to je neobranjivo. Ali to je neobranjivo i mi smo na takav način nastupali od prvog dana. I u izravnim kontaktima sa upravom i na saborskom odboru gdje smo rekli jasni stav. Ja sam kasnije čak gospodina Bačića i podsjetila da je on rekao na odboru da će podnijeti ostavku ako izgubi tužbu. Osim toga, to vam može posvjedočiti i predsjednik Hrvatskog novinarskog društva s kojim smo zaista stalno u kontaktu. Meni je to neugodno. To je bilo nepotrebno. Osim toga, pogledajte. Samo da kažem još nešto. Samo da se zadržimo na ovoj temi. Samo da, u toj temi. U mandatu naše vlade, sloboda medija po ljestvici Evropskog udruženja novinara u Hrvatskoj, mi smo se poboljšali za 30 mjesta. Budimo otvoreni da nije bilo tih nerazumnih tužbi i neutemeljenih tužbi HRT-a, rezultati bi bili još bolji. Neki drugi kao Reuters su nam dali, da tako kažem, smokvin list, odnosno tvrde da je HTV što se tiče povjerenja građana dolje. Ne, ali ja vam samo kažem, dakle, kome je više u interesu nego vladi da napredujemo na ljestvici slobode medija. Mi smo ukinuli djelo teškog sramoćenja. Mi smo cijeli niz instrumenata potegnuli. Kako da mi u sve ovo što sam uvodno nabrojao, ima toga i još dosta. Kako da danas građanima objasnimo da trebaju plaćati TV pristojbu? U sve ovo što se događa na HTV-u. Vi imate i saborske inicijative da se RTV pristojba ukine. Predsjednik predlaže da se makne informativni program. A, nemojmo o predsjedniku. On je vas nazvao jutelom. Jel se vi osjećate jutelovim novima? Mislim, bili vi to uzeli kao... O tome kad mislim, dođe ovdje, pa da, ali o čemu govorimo? Dakle, to je potpuno... To što predsjednik osim priča toga, za HTV da on je rodonačelnik ovog zakona po kojem se sad funkcionira. Ja sam baš tad kod državna tajnica iznijela zakon koji je u jednoj puno demokratskoj proceduri osigurao izbor ravnatelja, ali to nije važno. Mogu vam odmah reći. Vratimo se vašem pitanju. Da kažem, to je glupost. Da, ali a vi to ocijenite kako god hoćete, to što on tvrdi da je HTV Jutel. Međutim, ovo što vi ne činite u vezi rukovodstva HRT-a, mislim da je tu puno teže, zato jer on nema utjecaj na HTV. Ne, dobro. A nema, formalno nema. Dobro, vi ste ga imali, mogu vam i dokazati. Vi ste ga imali kad ste birali ravnatelja HRT-a kojeg je predložio Bandićevac. Koji? Kažimir Varda u Saboru. On ga je predložio, ne HDZ. Na odboru za informatizaciju i medije. Možda je bio član, ali dobro, ne bi to ulazio. Ali ajmo se vratiti pristojbi, mislim da je to jako važno. Reći ćete sve što imate, ali to je važna stvar. Ljudi ne znaju, zaboravili su. Kazimira Bačića je predložio čovjek koji je potpredsjednik bio stranke Milana Bandića. Ali što vi želite s tim reći? Ja želim reći ovo što ću vam sada reći. Vi u HDZ-u ste podržali to. To znači da ste se dogovorili sa Bandićevcima da predložite Kazimira Bačića. I nije sad tako čudno, nije sad tako čudno što sve ovo isplivava van, ako je to točno. Bandićevac ga je predložio za ravnatelja, vi u HDZ-u ste ga podržali. Vi se meni smijete, ali niste to morali znati u HDZ-u. Niste isisali Kazimira Bačića iz prsta. Ne. Neko ga je morao smisliti. A niste inače ovakvi da ne date gostu da ništa kaže. Ok, sad govorimo o nečemu što se vas izravno tiče. Sva sreća, emisija traje malo dulje, pa ću valjda i ja imati priliku. Imate, cijelo vrijeme imate prigodu. A nemam. Imate, vjerujem. Nemam. Mogu se vratiti i na pristojbu i na ovo što ste rekli. Prvo što se tiče pristojbe. Evropska regulativa uređuje obvezu državama članicama da financiraju javne radio televizijske servise, jer je to važno radi medijskog pluralizma, radi uopće pluralizma u društvu, radi mnogih vrijednih sadržaja koje proizvode javni radio televizijski servisi, a ne proizvode ih niti jedna druga komercijalna, bilo radijska ili televizijska postaja. Tako da svoditi Hrvatsku radio televiziju, a to vrlo često rade političari i novinari koji rade u informativnom programu, na informativni program, je potpuno pogrešno. To je samo jedan manji dio onoga što se na Hrvatskoj radio televiziji proizvodi i toliko o pristojbi. Dakle, nju treba čuvati i nju treba zapravo shvatiti,
kao instrument da se proizvode hrvatski sadržaj, audiovizualni, glazbeni, emisije. Govorili smo prije ovog početka o povijesti četvrtkom, o TV kalendaru, o emisiji za poljoprivredu, more, sadržajima za djecu itd. itd. Što se tiče izbora glavnog ravnatelja, kao što znate, po zakonu njega bira Sabor, došle su kandidature. Gospodin Bačić tad je izgledao kao neka osoba koja je profesionalac, koji dugo radi na HRT-u, nije imao nikakvih repova iza sebe. Dakle, stvar se promijenila u srijedu. Tko inicijalno odabire tog kandidata? Jeste to vi, gospodin... Ne, ali neko ne može Sabor... Sabor je kolektivno tijelo. Točno. I bira većinski, dakle, mora se... Ne, niste me saslušali. Ja odgovorite ako hoćete, ako ne morate. Da li vi i premijer Plenković na neki način inicijalno određujete koja je to osoba? A u kojoj to proceduri? Pa tako da vidite ko je koga pogodio. Kako ću ja određivati, mislim, kao ministrica zadužena, sjedim u Saboru. A kako onda ljudi u HDZ-u dođu uopće do toga ko će biti ravnatelj HRT-a, ako im neko ne kaže, pa evo, bilo bi dobro da bude ovaj? A jeste čuli da je bio natječaj da su se ljudi javili sa različitim životopisima? Bilo je tamo dosta kandidata. I onda ga Bandićevac predloži? Možda, ja se uopće nećem, možda je gospodin Varda tad bio u odboru za medije. Predlaže ga odbor. Pa evo, to je to. Nemojte onda zamjenjivati teze. Predlaže ga odbor... Pa da, ali on je u taj odbor došao kao Bandićevac, ne kao... Ali predlaže ga odbora, kao što znate, u odborima sjede različiti ljudi. Ja ću vas vratiti na zakon koji smo mi tad, kao Hrvatska demokratska zajednica, za vrijeme pregovora, ja sam tad bila državna tajnica kao nestranačka osoba, iznjedrili, i on je imao jednu vrlo demokratsku proceduru, donošenje odluke o glavnom ravnatelju, gdje su se zapravo morali suglasiti na neki način i vladajući oporba. I moje duboko uvjerenje da tako to treba biti. Dakle, da ne skidamo odgovornost sa SDP-a. SDP tada nije glasovao o Bačiću, ali se nije ni protivio. Dakle, i oni imaju odgovornost. Ma ne samo to, nego ova izmjena nije bila dobra i moramo ponovo, ja to stavljam sebi u zadaću, jer smo si stavili to u program, da nakon zakona o elektroničkim medijima i zakona o medijima nađemo neki bolji model. Međutim, sad ću vam reći, kad sam radila na tom zakonu o HRT-u tad, 2009. i 10. u jednom intervju sam rekla da mi je užasno žao da Hrvatska nema kraljicu, pa da kraljica imenuje ravnatelja HRT-a i da zatvorimo tu priču. Jer mi smo izvrtili od 90. do danas više modela, jasno, barem 15 modela ili 10 modela izbora i svaki je upao u neki problem. Ja ću vas sada pitati, dakle, zato je važno inzistirati na profesionalizmu, na praćenju ugovora, pitati na sasvim konkretne stvari, pokušajte kratko odgovoriti. Ja ću odgovoriti ako mi date šansu. Ajde. Kao ravnatelj mogući HRT-a spominje se i Renato Kunić, koji je kum vašeg supruga, odnosno vaš suprug je njemu kum. I sad Bojan Glavašević iz Sabora kaže da bi u slučaju da se to dogodi, sve odmah išlo na povjerenstvo za sukob interesa, jer Kunić to ne može biti po njemu. Što vi mislite, je li to otegotna okolnost ako se kojim slučajem dogodi da sadašnji VD poželi biti ravnatelj? Pa to naravno uopće ne bi bila opcija. Mislim da to ni njemu ne bi palo na pamet dok sam ja na ovoj funkciji, niti bi to ikome, niti sam stekla ikad dojam da je on imao takvih ambicija. Moj suprug je Renatu Kuniću bio kum prije valjda 35 godina. Ako sam ja bila u Dubrovniku u srednjoj školi, ja sam se relativno nedavno, pred manje od 10 godina, udala za svog supruga. Nikad nije kasno. I Kunić je tad već obnašao cijeli niz funkcija na HRT-u, bio i glavni urednik. Dakle, cijelu svoju karijeru je napravio neovisno o mene. Tako da ja tu ne vidim nikakvu poveznicu. On sada obnaša dužnost, zapravo zamjenjuje gospodina Bačića, jer je tako propisao statut, ali nisam stekla dojem, on je, barem što sam ja stekla dojem, a vi ga dobro poznajete profesionalno, ja ga ne poznajem profesionalno, on baš nije nekakva osoba kojom bi bilo ko mogao nešto govoriti. Mislim da relativno dobro kotira među svojim kolegama, ali sasvim sigurno dok sam ja ministrica kulture i medija, bez obzira što ne utječem ni na koji način na izbor, jer to je u Saboru vrlo bi loše bilo
da se on kandidira. To je i njemu jasno i meni. I mislim da ako on korektno odradi ovo među razdoblje, da će zapravo za HRT napraviti najbolje što može. Jedna važna stvar isto se tiče ove teme i onda završavamo s HRT-om. Posvetili smo mu negdje 20 minuta. Današnji Jutarnji list piše da je Kazimir Bačić u srpnju prošle godine nekome u vašem ministarstvu odnio dokumentaciju kako bi se njegovom navodnom kompanjonu u kriminalu, Lončariću, pomoglo da se ukine status kulturnog dobra na jednoj građevini. Znate li išta o tome? Jesu li istražitelji kontaktirali nekog iz ministarstva tim povodom? Je li se to dogodilo? Ništa ne znam. Nije nitko u ministarstvu dolazio. Ja sam isto to vidjela u medijima. Odmah sam naravno molila da mi se da cijela kronologija vezano uz taj, uz taj predmet. Međutim, nikakvih odluka prema ovome što sam do sad vidjela nakon 2019. Nije bilo. Niti on sa mnom sigurno o tome nije razgovarao. A sad, je li on pokušao s nekim razgovarati na nekoj nižoj razini ili nije? Najvažnije je da se nikakva odluka vezano uz to zemljište nije donosila. Kao što sam neki dan i rekla u medijima, dakle, gradski zavod je zadužen za predlaganje ako treba mijenjati nešto u statusu kulturnih dobara, ali nije se ništa nakon prošlog. Završavamo za sada temu HRT-u. Ostajemo u medijima. Pogledat ćemo prilog kolegice Slađane Bukovac o otkazima novinara Glasa Istre. Ono nam otvara neka pitanja koja ćete nam moći prokomentirati. Prilog traje 4 minute. Nakon toga vidimo se ponovno u studiju. Na prosvjedu ih je podržalo na stotine ljudi. Principe su skupo platili, ostali su bez posla. I tako ga, kažu, u Glasu Istre više nisu mogli obavljati. Pa čak i kad je riječ o posve svakodnevnim temama, kao što je azbestni krov Pula Prometa u blizini dječjeg vrtića. Pa sam ja pitala grad Pulu, pa oni nisu odgovarali. Pa sam ja požurnicu tražila zašto mi on odgovara, pa bi na kraju mi je došlo, znači, odgovor iz grada da to neću pisati ja, nego Milan Pavlović, i onda bi izašlo kako je Pula Promet uspješno poduzeće i kako će on jednog dana sanirati tu remizu i taj valjda azbestni krov. Kiara Bilić za sad nije dobila otkaz jer je na porodiljnom dopustu. Tumači kakva su bila objašnjenja zašto neke teme ne treba raditi. Od toga da sada nije trenutak, od toga da sada je predsjednik uprave na ručku baš s čovjekom od kojeg će se tražiti novac, od toga da evo recimo sad smo trenutno na lokaciji gdje sam ja više puta, na Katarini, ne, gdje sam ja više puta tražila da pišem o Končaru, pa jedno od izlika je bilo danas je praznik, zašto bi se to pisalo na praznik. Neki misle da privatni medij ima pravo objavljivati što želi i otpustiti novinare koji se ne slažu s uredničkom politikom. Privatni medij ne znači da je koncentracijski logor. Znači, privatni medij kao i javni medij je podvrgnut u poslovanju ustavu, zakonima, što ovdje po našem mišljenju duboko prekršeno. Pravo na rad, pravo na kritičku misao. Kao i svi lokalni mediji, Glas Istre se dijelom financira od lokalne samouprave i novca poreznih obveznika. Ako ti proračunskim korisnicima, građanima Pule Istre, ne kažeš javno da koristiš njihov novac, riječ je o kupovanju propagandne slike. Ne ovisimo o političkim strankama i nismo ucijenjeni sredstvima koja dobijamo od lokalne vlasti, kažu u upravi Glasa Istre. Mi primamo preko 10 milijuna kuna, nama su prihodi iz marketinga, od toga javna uprava možda 1,5 milijuna. Drugo su privatni... Da, oglašivači, da. Oglašivači firme, mislim. Niko od novinara nikad nije vidio nikog iz slovačke tvrtke Joj Media House, većinskog vlasnika Glasa Istre. U tom smislu mislim da je pitanje vlasništva vrlo bitno ako iza toga stoji nekakav lobby, nekakva interesna politička skupina koja zapravo kroz nas, kroz mediji pokušava ostvariti svoje neke interese. Mi smo onda novinari samo ovdje zapravo u službi nečijeg interesa, ne u službi javnosti, što nije naš posao. U odluci o otkazu stoji kako je neosporno da je javno djelovanje novinara motivirano političkim stavovima i političkim aktivizmom. Isključivo taj tajming kada su oni izašli u javnost je meni jako, jako indikativan. I smatrate da oni u stvari rade za neku političku? Ja ne smatram, pretpostavljam. Jer zašto su izašli baš tada? Evo, ja postavljam otvorno pitanje. Zašto? Ovdje pišete da je to nedvojbeno. Pa nedvojbeno je tajming kad su izašli, da.
Zašto su novinari izašli u javnost između dva kruga izbora? Zato što je voda došla do grla, najjednostavnije rečeno. Znači, nikakav tempirani tajming, iscenirani u smislu da smo računali, sad će biti drugi krug, sad ćemo mi, ne znam. Tu nas se proziva da smo politički aktivisti, politički aktivisti koji su danas na ulici, koji nemaju posao, koji nisu niti u jednoj stranci. Evo, tu smo gdje jesmo. U Glasu Istre kažu kako imaju još 30 novinara koji se slažu s uređivačkom politikom. Većina tekstova je prenesena sa HINA-e, iz Novog lista ili su neke servisne informacije s portala. Je li ovo dovoljno ponuditi čitatelju? To će čitatelju procijeniti. Pozdrav kolegicama i kolegama iz Glasa Istre. Pitanje za vas, naravno da vi ne odlučujete o tome tko dobiva otkaze ili ne, ali eto, možete prokomentirati ovaj slučaj. Prvo bih naravno izrazila solidarnost sa svim novinarima koji zbog ovih ili onih razloga izgube posao, ne mogu ulaziti u ovu situaciju jer nije niti na ministarstvu da to istražuje. Međutim, svjesni smo svi da imamo problem u Hrvatskoj sa netransparentnim financiranjem, posebno lokalnih medija. Nama je prošao u prvom čitanju Zakon o elektroničkim medijima i tu smo zapravo predložili tri instituta. Prvo, svi podaci o financiranju od strane javnih vlasti morat će biti javno objavljeni. Isto tako, ako se mediji financiraju od strane lokalne samouprave, a to je slučaj sa cijelim nizom i tiskanih i elektroničkih medija, od sad to će se sukladno zakonu morati raditi javnim natječajem. Dakle, neće biti moguće kao do sad. I morat će se, dakle, sve to objaviti javno. Kako bismo to osigurali, pomogli medijima, u Nacionalnom planu oporavka i otpornosti predvidjeli smo posebnu alokaciju za financiranje medija, gdje će se upravo taj jedan sustav javne objave vlasništva, izvora financiranja, posebno lokalne samouprave, učiniti potpuno transparentnim. I onda će građani moći vidjeti ako neki medij izrazito nekoga favorizira ili radi nešto što je prilično ide u korist nekome ili jako protiv nekoga, stoji li iza toga interes bilo lokalnih ili nekih drugih vlasti koje su tu jako taj medij financirali ili neki drugi gospodarski interes. Međutim, da bi taj sustav zaista profunkcionirao, moraju i novinari unutar ceha biti puno čvršći za određivanje prema takvim fenomenima. Jer imamo mi puno fenomena u medijima, evo, znaju moji... Ali evo vidite što je slučaj. Ovi su čvrsti pa su dobili otkaz. I lako je meni u Zagrebu, ovaj, koji se financiram sa 91%, ako se ne varam, pristojbom. A međutim, njima tamo koji ovise... Ne mislim na medije, na novinare same, mislim na ceh. Ceh koji bi morao puno češće progovarati o različitim neprofesionalnim i neetičkim primjerima. Pa nije li vama HND već na vrh glave? Pa oni upravo o tome progovaraju. Ne. Da pače. Ja, pitajte Hrvoja Zovka, ja ga često pitam. Evo, neki dan sam ga pitala u jednom nevezanom razgovoru oko nekih fenomena koji se događaju. Ne znam, evo, imate neki stvarno, možemo reći, mainstream mediji, već 2 ili 3 tjedna, ne znam točno, imaju kolumnu o pravosuđu koju piše čovjek koji je u zatvoru. Mislim, čekajte, čovjek je u zatvoru i piše da je gost kolumnist, piše o pravosuđu. Mislim, gdje je tu profesionalizam? Je li? Dobro, odvjetnici Kazimira Bačića tvrde da je on i dalje trebao biti ravnatelj. Oni su dali priopćenje. Tako da, ne bi to ali bilo. Ne, ali ja samo kažem, dakle, to su sve situacije na koje treba reagirati, treba jasno o njima progovoriti i ceh mora unutar sebe jednako tako biti artikuliran, glasan i dosljedan da sve situacije unutar sebe uredi. Jer ono što je specifično za medije, medijima u demokratskoj zemlji ne možete upravljati i ne smijete upravljati. Ključni su postulati samoregulacije i koregulacije. Koliko su jaka tijela samoregulacije, toliko će zapravo biti
slobodni i jaki mediji. Međutim, naravno, tu ima i problem te ekonomske Sad kad ste otvorili pitanje medija, mislio sam ga kasnije nastaviti ovu priču o zakonu o elektroničkim medijima, ali pitaću vas sada, hoće li prvenstveno pitanje cilja na status N1, hoće li u novom zakonu biti ukinuta odredba koja brani vertikalnu integraciju, odnosno da nakladnik medija istovremeno ne može biti distributer sadržaja? Takva odredba će biti ukinuta, međutim, na način da će biti redefinirani cijeli koncept koncentracije. Uh-huh. Reguliranje koncentracije na bilo kojem medijskom tržištu je jako važno radi pluralizma. Međutim, ovo što se događalo sa N1 je zaista, mene moram priznati, jako iznenadilo. Dakle, jedan medij koji je vrlo kvalitetan, gdje rade vrhunski profesionalci, uprežu se za interes svog... Zašto je kvalitetan? Zašto premijer Plenković ne želi gostovati kod njih nikad? Pa nije točno da ne želi. Stalno smo dostupni za sve izjave. Stalno smo dostupni za sve izjave, mislim, ne znam, ni tih tiskovnih konferencija i sve. Ali kažem, ne želi gostovati na N1. O kome mi to rekao? Jeste ga... Nikad nije bio na N1, oni tvrde da su ga zvali, ali da ne on oni tvrde. Oni sad, dozvolite mi da kažem, njihov čas je direktor, čas je glavni urednik, tvrdi da država mora nešto napraviti za tu koncesiju, vrše nevjerojatan pritisak. Pazite, u trenutku kad se mijenja zakon, da se zakon promijeni tako da bi pogodovao njihovom vlasniku, koji je, ulazeći na hrvatsko tržište, znao kakva su pravila igre. To vam je nešto slično kao ove torbe koje se nose. Takav pritisak ja do sad još nisam doživjela niti na jedan slučaj. A sve pod firmom kao... Dakle, nije naša odluka bila da se radi naplatni kanal. To je bila njihova odluka i dok im je to funkcioniralo, im je funkcioniralo. Sad bi željeli drugačije i sad je odjednom pritisak na zakonodavca da se zapravo njima pogoduje. Dobro, ono što dakle, možete da, reći, mislim, što će zakonodavac napraviti? Dakle, mi ćemo ukinuti vertikalnu integraciju, međutim, ukinut ćemo i ovu mogućnost da se kanali koji imaju koncesiju vezuju u paketima uz naplatne kanale i da se potpuno te cijene formiraju na tržištu. Dakle, uvešćemo takozvanu must offer, dakle obvezu ponude opciju koja postoji u nekim drugim državama, gdje će se oni kanali koji imaju koncesiju morati nuditi svim teleoperaterima pod istim uvjetima. Nakon što se donese taj zakon, što mislite, hoće li Telemach moći emitirati N1? Pa ja ne želim uopće o tome licitirati. Pogledajte, ovo je zaista... Mislim, zakonski. Znate, mi ne pišemo zakon da pogodujemo ovoj ili onoj kompaniji. Ne, teoretski, dakle, će to biti moguće? Pa to ćemo vidjeti kad zakon dođe u drugo čitanje. Ono što smo rekli i čega se držimo, dakle, novi koncept u zakonu će omogućiti redefiniranje pitanja koncentracije. Dakle, tu morate uzeti u obzir sve medije, i tiskane i elektroničke, ali i platforme na zahtjev, jer cijela bit zahtjeva za ovog zakonodavnog iskoraka je bio da se pomalo deregulira klasične medije, ako tako mogu reći jednostavno, a da se ipak regulira one sadržaje koje sve više konzumiramo, a to su sadržaji na zahtjev, dakle različite OTT i nelinearne platforme, Netflix i svi mogući sadržaji koje konzumiramo. Ono što bi trebao regulirati novi zakon o elektroničkim medijima, ako se ne varam, jeste govor mržnje na portalima. Ne govor mržnje, nego dakle, to je taj članak koji je oko puno je bilo oko njega rasprave u Saboru i mislim da smo našli dobro rješenje koje ćemo predložiti u drugom čitanju. Dogovorili smo ga sa Udrugom nakladnika i Hrvatskim novinarskim društvom. Dakle, to su komentari, kolekvijalno se zovu, to se zovu korisnički generirani sadržaj i tu vrlo često postoji različitih nezakonitih protuzakonitih sadržaja koji pozivaju na mržnju, šire netrpeljivost i tako dalje. Dakle, koncept će biti sljedeći. Portali, elektroničke publikacije će morati registrirati svoje korisnike kojima omogućuju komentiranje. Oni će i dalje moći komentirati pod raznim nadimcima, ali će biti registrirani svojim podacima. Ako prekrše zakon, onda će biti odgovorni oni, a ne nakladnici.
one elektroničke publika, i morat će o tome biti vrlo jasna napomena, oni koji ne budu željeli registrirati, oni će biti odgovorni za te sadržaje. Mislim da je to nešto što su i nakladnici i novinari prihvatili kao jedno vrlo razumno rješenje, jer s tim ponovo doprinosimo očuvanju medija i očuvanju profesionalizma. Ne može baš svatko pod vaš članak, recimo, pisati stvari koje su čisti govor mržnje i zapravo diskreditirati vaš rad s tim. Mislim da smo u tome prije, zadnji put kad ste bili ovdje, ima tome već 2,5 godine, jel, razgovarali. Dobro, vidjet ćemo sad šta će biti na kraju. Svi nakon su drugog, za sad s ovim konceptom dosta smo razgovarali. Zadovoljni su i nakladnici, zadovoljan je i HND, tako da vjerujem da smo našli dobro rješenje. Onaj ko nije zadovoljan, to je Tonči Huljić. Kada se pitanje dovede do zakona o autorskom pravu i srodnim pravima. Naime, njegova Hrvatska diskografska udruga je najglasnija protiv tog zakona. A Tonči Huljić kaže, podržavam premijera Andreja Plenkovića, ali ne i ovo što se radi sa zakonom o autorskim pravima, pa će dalje nastaviti u izjavi koju smo snimili, a vi ćete onda moći reći vaš komentar. Da sam ja premijer, što ne daj Bože ni meni, ni državi, ni politici, Ninu Kožinek Obuljen također bi izabrao za ministricu kulture, jednostavno zato što u sebi nosite jedan fini genetski kod Dubrovačke republike i te jedne venecijanske politike koja je, znate ono, sa svakim lijepom i svakim iskreno, na lijep način kaže vam sve ono što ne želite čuti. Kako ja, srećom, nisam to što jesam, a ona je to što je, mi smo se našli na suprotnim stranama iz jednostavnog razloga što ja imam malo širu perspektivu da se ona ne naljuti, jer sam član svih tih udruga, dakle i diskografske i udruge glazbenika i udruge skladatelja, nekih 40, nekih 30, a nekih 20 godina. Ono što je u ovome trenutku, što je točka prijepora između nas i nje, dakle ne svodim to ni na kakav personalni sukob, niti tu sukoba može biti, niti treba je, što je u donošenju zakona koji je u prvo čitanje bio usklađen sa europskom direktivom za koju sam ja išao u Brisel i zalagao se i koja je tjesnom većinom izabrana. Dakle, prvo čitanje odlazi zakon koji je usklađen sa europskom direktivom da bi se u drugome stubokom promijenio na štetu svih osim samo jedne udruge, i to one udruge koju ona koristi kao svoju savjetničku. Kako je uopće došlo do toga? Dakle, na jednom saborskom odboru upitan sam kako ova autorska prava nije jednostavno shvatiti. Upitan sam, jedan član odbora je vjerojatno arhitekt, pa je rekao, recite mi, ja sam arhitekt. Sa pozicije arhitekta, šta ovaj zakon znači? Vrlo jednostavno. Postoji investitor koji angažira arhitektu. Arhitekta angažira izvođač. Izvođač angažira podizvođač. Oni svi naprave hotel, predaju ga investitoru. Pitanje, da li investitor kada počne iznajmljivati sobe, da li od najma te sobe je dužan dati još nešto, neki dio prihoda i pod izvođačima ili arhitektu. Po meni i po društveno vrijednostnom sustavu u kojem živimo, nije. A ako to nekom drugom je, onda znači da moramo mijenjati Ustav i prilagoditi ga onome Ustavu koji je bio i važio do 90. godina. Međutim, da bi zakopali malo ratne sjekire i dali jednu perspektivu u našem odnosu, ja pozivam ministricu Obuljen da dođe zajedno sa svim ostalim uzvanicima 6. kolovoza na Splitsko ljeto, gdje će se izvesti sakralni koncert u okviru kojega će biti i moja misa, pop misa Mediterana. Eto, vidjet će tu kako na dijelu diskografija će platiti 40 do 50 izvođača koji su tamo, jer Splitsko ljeto nije imalo tih para, to jest imalo je, ali onda bi potrošilo pola budžeta samo na to. E tome služe diskografi, e tome služe takozvani kapitalisti koji investiraju u kulturu, da se neke stvari dese i da ti i takvi izvođači imaju gdje raditi. Jako se radujem njenom odazivu, ako ga prihvati.
Eto ga, da skratim, Tonči Huljić smatra da predloženi zakon ide na ruku izvođačima, a zanemaruje diskografe. Da, ja sam mislila da je to mu izletjelo na saborskom odboru. To je stvarno loše odjeknulo kad je izvođače, dakle sve ove velike pjevače, glazbenike koje volimo i poštujemo, nazvao pod izvođačima, ali evo je to napravio ponovo. Dakle, parketarima. Ali znate šta, dajte vi, nađite danas dobrog parketara. Nemojte, pustite vi to. Divno je kad se pjeva u Milanskoj skali, ali parketar je parketar. Dakle, Zakon o autorskom pravu definira da na svakoj fiksiranoj snimci prava imaju autori, dakle kompozitori, izvođači i diskografi, i oni se između sebe moraju dogovoriti da pravično raspodijele tu naknadu. U nekom analognom vremenu oni su se između sebe dogovarali. Dakle, diskografi, autori i izvođači, nikad nije bilo problema. Na primjer, kada ovaj postotak koji HRT daje, on ga razdijeli na sve tri udruge. U digitalnom vremenu promijenila se ekonomija. Diskografi se pojavljuju prema platformama, dakle prema Deezeru i drugima, kao oni koji pregovaraju i oni koji trebaju garantirati da su uredili prava prema autorima i prema izvođačima. Direktiva je prepoznala da su tu izvođači u jako lošoj situaciji i sugerirala državama članicama da nađu pravično rješenje. Mi tražimo pravično rješenje i kompromis. Neće biti niti onako kako inzistiraju diskografi, niti onako kako inzistiraju izvođači. Oni inzistiraju na obveznom kolektivnom, na poništavanju prethodnih ugovora koji nisu bili sklopljeni u dobroj vjeri, nego će se naći jedno rješenje koje će biti pravično, a to je od nas zatražio nakon prvog čitanja i Hrvatski sabor i to svi klubovi. Oni su zadnjih dana dosta nastupali javno, po meni vrlo neprincipijelno, napadajući mene ad hominem. Međutim, to je lobiranje, svatko koristi neke svoje metode, ali ja čvrsto stojim na tome da moramo naći pravično rješenje. Ista vam je situacija, postoji prijepor još uvijek između izdavača i novinara. I postoji jedan neriješeni prijepor između producenata i filmskih redatelja. Ali mi stalno govorimo, vi ste upućeni jedni na druge i morate naći rješenje, jer diskograf ne postoji bez izvođača. Ko će njemu pjevati ako mu neće pjevati, svirati glazbenici? Dakle, mora naći način da se u tom odnosu svi osjećaju da su dobili pravičnu naknadu, ali nažalost, hrvatska kulturna i kreativna industrija, kao i sve druge, brojčano male, od tih velikih servisa, od YouTube-a, od Deezera, od svih tih, dobivaju zapravo mrvice. I ovo što pratite na svjetskoj razini, te rasprave o uvođenju digitalnog poreza, o oporezivanju velikih digitalnih kompanija, to je zapravo napor i pokušaj da se naknade vrate onima koji stvaraju sadržaje. Mi smo tu u odnosu na novinare u novom zakonu zaista predvidjeli neke vrlo dobre instrumente. Uvrstili smo u tom zakonu prvi put u novinare među one eksplicite koji stvaraju autorska djela. I evo, ja sam nadam, vjerujem da će nakon što zakon prođe, svi će vidjeti da se napravi jedan iskorak, ali nitko neće dobiti sve što traži. Jedna od afera... Evo, prosite, tu je dubrovačka diplomacija. Ja mislim da je to dobro. Treba svakoga saslušati, mirno saslušati i pokušati naći neko srednje rješenje. Mi slušamo sve, a onda je naravno odgovornost da predložite ono što mislite da je najbolje. A ministarstvo kojem ste na čelu vezivalo se uz jednu aferu posljednjih mjesec dana, i to onu kad je udruga Institut za promicanje čitanja dobila na natječaju 200.000 kuna za projekt Nagrada mlade kritike, osmišljen po sličnim francuskim i norveškim modelima. Ideja je bila da srednjoškolci čitaju naslove suvremenih autora koje je izabrao stručni žiri, razgovaraju s piscima, dobiju njihove knjige besplatno, te potom biraju onu knjigu koja im je najbolja. Sve bi to bilo u redu da među pet pisaca koje je izabrao žiri nije bilo i ime Semezdina Mehmedinovića, za kojeg se ne zna je li hrvatski pisac, to jest on se nigdje nije izjasnio kao takav, pa eto na kraju nije mogao među djecu, premda su mu knjige izdane od hrvatskog izdavača na hrvatskom jeziku.
O svemu tome kolega Denis Drk iz Večernjeg lista nešto konstatira i nešto vas pita, nakon toga vi odgovarate. Ono što mi je posebno neobično je to da je nekako ministrica, barem u tim priopćenjima Ministarstva kulture, stala iza odluke da se jedan tako odličan autor, tako vrstan autor kao što je Semezin Mehmedinović, odjedanput ne može naći među tih pet autora, iako je prvi žiri očito bio za to. I prvi žiri je očito od organizatora dobio zeleno svjetlo za izbor Mehmedinovića. Dakle, ja ne razumijem što se to u međuvremenu desilo da se gospodina Mehmedinovića, ni krivog ni dužnog, na neki način izbacilo iz tih pet autora, iz tog izbora. Mislim da nije nanešena šteta samo njemu. Nek je nanešena šteta hrvatskoj kulturi, hrvatskoj književnosti. Mi moramo biti svjesni da u književnosti postoje različite pripadnosti. Dakle, tu nikoga vi ne možete staviti u samo jednu ladicu, pogotovo ne u okruženju u kojem Hrvatska živi, pogotovo ne u situaciji gdje mi imamo u Hrvatskoj pisce koji pišu na svojem materinjem jeziku, ali koji ne mora biti hrvatski. I pogotovo ne recimo u Bosni i Hercegovini, gdje vi imate masu pisaca koji su hrvatski pisci, ali žive i djeluju u Bosni i Hercegovini, dakle oni imaju svoju bosansko-hercegovačku pripadnost. Prema tome, mislim da apsolutno s ovom nagradom, koja je imala očito nekakve dobre namjere, napravio se još jedan u nizu faulova. Ono što mene smeta i što je mene strah je da to nije jedini faul koji je napravila ova hrvatska kulturna politika, jer sam išao malo istraživati. Mi od 2017. godine Ministarstvo za knjižnice otkupljuje knjige samo koje su na hrvatskom jeziku. Dakle, to je od 2017. išao sam provjeravati. Prije toga je taj javni poziv bio otvoren za hrvatske nakladnike, ali Bože moj, jel da, mogao se tu progurati neki srodni jezik, jel da, mislim da čitateljima to uopće u Hrvatskoj ne smeta ili im ne bi trebalo smetati. Zašto sad, od 2017. mi mijenjamo te uvjete? Znači da se tu radi o nekakvoj kulturnoj politici koja nama ipak nije objašnjena i nije obrazložena. Dakle, u kontekstu našeg članstva u Europskoj uniji, mislim da sam od ovakve ministrice, koja je bila stručnjak prije nego što je postala ministrica, koja je imala svoje reference, očekivao sam uključiviju politiku, a ne ovakvu isključivu. Evo, kolega Denis Derk postavio je više pitanja, kaže da ste stali iza odluke da Mehmedinović ne može biti u tih pet pisaca koje će djeca čitati. Mene je začudilo. Začudio me ovaj prilog. Denisa dugo poznajem i cijenim ga. Čak sam ga nakon te njegove kolumne pokušala nazvati, valjda je to jedini put da mi se nije javio na telefon. Dakle, ovdje je potpuno jedna zamjena teza. Pa ajmo to raščistiti i radi uvaženog pisca Mehmedinovića i radi hrvatske javnosti. Mi nismo raspisali taj javni poziv, raspisao ga Institut za poticanje čitanja i stavio je kriterij da će se odabrati knjige pet hrvatskih pisaca napisane na hrvatskom jeziku. I u jednom trenutku mi smo za taj projekt osigurali 200.000 kuna. I u jednom trenutku su nam se obratili i rekli da su došli u problem. Mi nismo birali niti autore, niti članove žirija, niti kriterije, ništa. I mi smo rekli u redu, dođite na sastanak i oni su nam rekli da su upali u problem jer su izabrali među pet jednog pisca koji je iz Bosne i Hercegovine, koji je izdan u Hrvatskoj, ali njegov izdavač, to je lako provjerljivo na web stranici, kaže da je knjiga napisana na bosanskom jeziku. Dakle, ne stoji ovo što je Denis rekao, ona je zaista izdana u Hrvatskoj, ali jezik izvornika je bosanski. Mi smo im rekli, gledajte, vi ste izabrali kriterije, napisali ste hrvatski pisac na hrvatskom jeziku. Potpuno je legitimno da se izdaju knjige pisaca koji pišu na bosanskom jeziku, na srpskom jeziku, na crnogorskom jeziku, mi to podržavamo i potičemo. Ali ako vam je takav kriterij, izaberite pet pisaca koji pišu na hrvatskom jeziku. Onda je u ovoj kolumni se pojavila usporedba sa Miljenkom Jergovićem, što je potpuno pogrešno. Evo, Miljenko Jergović vam je taj primjer. Pogledajte Hrvatsku enciklopediju. Tamo piše Miljenko Jergović, hrvatski i bosansko-hercegovački pisac. A na stranici istog izdavača za njegovu knjigu piše jezik izvornika hrvatski.
Mi smo uočili da postoji taj problem s otkupom, iako ono što otkupljuje Ministarstvo kulture je puno manji dio od onoga što kupuju knjižnice same. I one dobivaju sredstva i otkupljuju knjige od hrvatskih izdavača. Tako da sam ja već pokrenula jednu inicijativu unutar ministarstva da za sljedeću godinu za otkup unesemo kriterij knjiga koje se izdaju u Hrvatskoj, koje izdaju hrvatski izdavači, a nisu na hrvatskom jeziku. Ali to se onda mora u kriterijima naznačiti. Mene često nazivaju birokratom, to sam čula da onako pomalo posprdno kao ona je birokrat, ali ja inzistiram na kriterijima. Kriteriji su važni da bi svi igrali po istim pravilima. Ako uočimo da negdje u kriterijima postoji problem, mi ih mijenjamo. Ali nisam zato da se donose odluke mimo kriterija. Tako, ovdje je stvorena jedna situacija. Meni je žao da se jednog vrhunskog pisca, kojeg sam i sama imala priliku čitati, zapravo dovelo u situaciju da se iznose neistine. Ha, dobro, i stvara priča je sam tamo rekao, gdje je nema. On je sam vas prozvao i rekao je, želim vjerovati da je ovo politika koju provodi sadašnje Ministarstvo kulture i da će se u budućnosti to promijeniti. Ali pogledajte, evo vam jedan primjer. Ja sam iz Dubrovnika. Svako toliko, i to sam rekla tim članovima žirija kad su došli na razgovor, svako toliko u Srbiji osvane neka antologija srpskog pjesništva i onda uvrste redom sve od Gundulića nadalje. Dakle, kako mi možemo za kriterij gdje kaže hrvatski pisac na hrvatskom jeziku uzeti nekoga ko piše, dakle, to vam je provjerljivo, možda bi se u NSK napisano da je knjiga na bosanskom jeziku. Dozvolite da vam postavim pitanje. Samo da vam postavim pitanje u vezi toga, pa vi recite. Možda bi se ipak tu trebalo razmišljati malo, da tako kažem, o tome da se ti kriteriji malo razlabave. Pa sad sam vam kad je bosanski jezik u pitanju, vi imate puno tamo i Hrvata koji pišu na tom jeziku, smatraju se hrvatskim piscima. Naravno. Pa krenimo od Andrića nadalje. Dakle, mislim, puno, što je najžalosnije, ja mislim da je Mehmedinović i hrvatski pisac. Ali čekajte, to on to mora kako reći on. Oprostite, gospodine Stankoviću. A zašto bi se on morao izjasniti? Kao hrvatski pisac, ako mu se knjiga objavljuje na hrvatskom jeziku i hrvatski nakladnik ne, ju je izdan. Nemojte govoriti krivo. Ne, knjiga je izdana na hrvatskom? Ne. Tu? Ne. Piše vam, pogledajte, izdavač mu je Fraktura, jezik izbornika bosanski. I to je potpuno legitimno. On može odlučiti da piše na bosanskom, može odlučiti da piše na hrvatskom. Imamo od Andrića. Ali znači onda nadalje, bi bio hrvatski pisac, mora se izjasniti kao ne, hrvatski. Ja vam nisam ni to rekla. Ja sam rekla da on za sebe mora reći da želi pripadati korpusu hrvatske književnosti. Bilo na način da se tako... Evo vam Jergovića. On kaže da je on hrvatski i bosansko-hercegovački pisac. Tako piše u enciklopediji. I tako da ovdje se stvorila tema gdje je nema. Ajoj, žao mi je što sad tu Jergovića nema, međutim mislim da se on osjeća i još koje čime. U redu, i to je potpuno legitimno. Pa imate hrvatske, imate Mlakića, imate hrvatske pisce koji su, ne znam, otišli u inozemstvo pa su postali, recimo, dijelom, sad mi ne pada na pamet, ovaj naš vrlo uspješni pisac u Kanadi, dakle, koji je postao dijelom kanadske književnosti. Dakle, to je vrlo fluidno, tu ne može nitko postaviti granicu osim samog pisca. Aleksandar Hemon. Ali, ako je izvornik, a takav je bio, mi nismo pisali taj tekst, kriterije. Dakle, pisali su ih oni. I meni je, recimo, na tom sastanku ono što me razočaralo, kad su rekli članovi povjerenstva, pa trebali su nas obavijestiti. Pa ti kriteriji su imali 3 stranice. Oni su svi uzeli honorar za taj posao. Sada će organizatorica projekta biti u problemu jer neće moći realizirati projekt. Dakle, stvorila dva se priča ni oko čega. Dva kratka pitanja da ne zaboravim. Pokušajte kratko odgovoriti. Ajde. Imamo 2 minute. MUP je DORH-u podnio kaznenu, dakle druga tema. MUP je DORH-u podnio kaznenu prijavu protiv intendantice HNK zbog mobinga. Ako se ona javi na natječaj, kako će se to odraziti na njezinu kandidaturu u HNK? Odgovorila sam na to pitanje ne znam koliko puta, već zadnjih dana. Dakle, natječaj će biti raspisan tijekom 8. mjeseca i izabrat ćemo onoga ili onu koji ponudi najbolji program. Je li ovo otegotno MUP-ova prijava za mobing? Ja, naravno da ako bi se pokrenula prijava... Pa je. Vas može sutra bilo koje optužiti. Pričekajmo da vidimo hoće li se... Ne, ali ovo je MUP podnio kaznenu prijavu. Ja ne znam, sigurno da ćemo voditi o svemu računa, ali mislim da to nije tema.
Ma je, tema je, kako nije. Ne, ne, pa mislim, ali hoću reći, javno sam o tome rekla, birat ćemo intendanta ili intendanticu. Da, ali ovo je novi moment. Ovo je novi moment. I samo za kraj da vas pitam ono što nisam pitao uvodno. Što vi mislite kada će biti izabran novi ravnatelj Hrvatske radiotelevizije? Pa zakon tu jasno kaže da će u roku od mjesec dana treba raspisati natječaj nakon što glavni ravnatelj bude razriješen i imenovan VD, a to je u nadležnosti Sabora. Vidjela sam da je za srijedu sazvan saborski odbor. Ja vjerujem da će onda u najkraćem roku. Dakle, zakon kaže to ne može biti rok dulji od mjesec dana. I nećete, Andrej Plenković, i vi razmišljati ko bi to mogao biti od ponuđenih kandidata? Ajde, pročitajte zakon. O, ne, pustite vi zakon. Imaju nešto izvan zakona. Hvala vam lijepa na... Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Sljedeće nedjelje u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, doviđenja.